Lijep pozdrav svima i dobrodošli na naše druženje o ekonomskom okruženju i značaju poduzetničkog pothvata. Nalazimo se u iznimno uzbudljivim vremenima. Nalazimo se u vremenima koja zahtijevaju konstantne promjene. U vremenima gdje brzo rastuća poduzeća sve kasnije izlaze na burzu, dakle budu dostupna javnosti, javnost može postati vlasnik dijela vrijednosnih papira, odnosno dionica takvih poduzeća. Imamo situaciju na tržištu gdje fondovi rizičnog i privatnog kapitala su u rastu. Imamo situaciju gdje se mogu i mala i mikro i srednja poduzeća, pa čak i u nekim slučajevima i velika poduzeća financirati kroz crowdfunding. Dakle, imamo nove mogućnosti financiranja. Ipak imamo jedan temeljni problem, a to je da sve veći dio novo pridošlih poduzetnika i obrtnika ima jako velikih problema sa razumijevanjem financija, a upravo financije su temelj svakog poslovanja. Tako da stay tuned, ostanite s nama i pratite sve što ćemo raditi kroz nadolazeća poglavlja. Ekonomsko okruženje kao takvo je nešto u što ćete pozicionirati svoj poduzetnički pothvat. I naravno da ima dijelove svojih faktora, dakle faktora koji su unutar ekonomskog okruženja na koje možete, ali i one na koje nikako ne možete utjecati. Naravno da možete utjecati na zaposlenike u vlastitom poduzeću, ali ne možete utjecati na inflaciju, na BDP, na rast ili pad kamatnih stopa. Ne možete direktno. Možete indirektno, na način da se možete na međunarodnom tržištu osigurati od toga, ali to je jedna posebna tema i to se zove hedging. Vi svoj poduzetnički pothvat stavit ćete točno u centar tog ekonomskog okruženja. U centar ekonomskog okruženja gdje ćete pratiti situaciju ponude i potražnje. I upravo tamo gdje će se sastati ponuda i potražnja, vi ćete staviti svoju ideju, vi ćete staviti svoj proizvod ili uslugu i vi ćete formirati tu cijenu. Zapamtite jednu stvar. Onog trenutka kada ponuda raste, cijene rastu. Ponuda pada kada cijene padaju. Potražnja raste kada cijene padaju i potražnja pada kada cijene rastu. I ekonomski gledano, osim što su to temeljna ekonomska načela, to zaista i je tako u vašim poduzetničkim pothvatima. Vaši poduzetnički pothvati biti će dijelom velikih ekonomskih ciklusa. Dakle, gospodarski ciklusi koji se odvijaju ne samo na lokalnoj razini, kad kažem lokalnoj razini, razini grada ili države, već i na globalnoj razini. I nadajmo se da će neki od vaših pothvata jednog dana zaživjeti na toj međunarodnoj sceni. I da biste mogli razumjeti na koji način funkcionirat će jednog dana vaš pothvat na međunarodnoj sceni, dobro je da razumijete ekonomske cikluse kako izgledaju. Svaki ekonomski ciklus uvijek ima svoj vrh i ima svoje dno. I uprosječeno se odnosi na prosjek kretanja BDP-a. Svi ekonomski ciklusi se odražavaju u stanju BDP-a, realnog BDP-a kad prikazuju svoju varijabilnost, odnosno fluktuiranje, i nekakvog uprosječenog dugotrajnog BDP-a, jer na dugi rok sve je uprosječeno, sve onako dosta fiksno izgleda. Razmislite da je ovo slika koja se nalazi ispred vas, a koja se odnosi na periode od nekakvih 100-tinjak godina. Svaki ekonomski ciklus ima svoju ekspanziju i svoju kontrakciju. Ekspanzija dolazi kada se gospodarstvo oporavlja, kontrakcija dolazi kada gospodarstvo ide prema dole. Dakle, kada je prilično loša situacija, nešto što se trenutno događa u 2022. godini u svijetu, pogotovo u Europi. Trenutno smo u jednoj toj fazi kontrakcije. Nakon svake ekspanzije dolazi kontrakcija, nakon kontrakcije dolazi ekspanzija. Unutar ekspanzije imamo uvijek fazu oporavka koja je slijedila nakon depresije i imamo fazu opet ubrzanja ekonomske aktivnosti. Nakon ubrzanja ekonomskog aktivnosti, kada ona dosegne nekakav svoj vrh, uvijek će doći do određene recesije. Može ona biti blaža ili jača,
Recesija čak ne mora završiti toliko snažnom depresijom i ovo je samo primjer kako se ekonomski ciklusi kreću i gdje će se nalaziti vaše poduzeće. I ako gledate ove ekonomske cikluse koje vam se nalaze tu dolje na slajdu, vidjet ćete da u pravilu i vaše poslovanje će biti upravo tako. Imaćete dobre i loše dane, dobre i loše godine, dobra i loša desetljeća. Zapravo ajmo radije gledati to kao dobre i loše mjesece, jer današnje poslovanje je iznimno brzo i faze oporavka, ubrzanja, recesije i depresije i generalno poslovne ekspanzije i kontrakcije su danas sve češći. Gledajući te ekonomske cikluse na malo duži rok, na rok od 100-tinjak godina ili možda malo ipak kraće, možemo pogledati stanje kakvo je bilo na sljedećem grafikonu. Dakle, ovo su sve te faze ekspanzije i kontrakcije, odnosno ubrzanja, oporavka, recesije, depresije, koji su se događali kroz dug period godina. Evo ovdje od 1970. Dakle, u posljednjih 50 godina. U posljednjih 50 godina možete vidjeti koliko se mijenjalo stanje na tržištu i kako ipak uprosječno ekonomska aktivnost raste. Naravno, na tu ekonomsku aktivnost nećete samo vi utjecati. Na ekonomsku aktivnost utječe cijelo tržište, a na tržištu postoje i osobe koje će vam u tome pomoći. To su financijski posrednici i financijske institucije. Financijske institucije s kojima ćete se susretati na tržištu, u svojem poslovanju, biti će banke, osiguravajuća društva, FINA, HANFA i sl. Oni su više regulativa i nadzor, ali imat ćete ove banke i osiguravajuća društva koja će vam biti u pravilu financijski posrednici. Promatrajte to na ovakav način. Vi kao pojedinac štedite u banci. Taj novac koji ste vi uštedjeli u banci, banka ga zaista ne čuva negdje u trezoru, nego banka taj novac koristi da bi na njega zaradila. Banka taj novac plasira dalje fizičkim osobama ili poduzetništvu. A ako banka plasira novac poduzetništvu, to znači da će za vaše poduzeće jednog dana banka vama osigurati dio kredita ukoliko će vam to biti potrebno. I onda taj kredit vi ćete kao poduzeće platiti banci, odnosno platit ćete kamatnu stopu za uzet kredit. I banka će na toj kamatnoj stopi zaraditi. I banka će tako dalje konstantno širiti svoje poslovanje. Ali uzmite u obzir da će vaši zaposlenici možda štediti u banci. Što znači da taj tijek štednje od štediša malih pa skroz do poduzeća je nešto što kreira cijeli financijski sustav i pokazuje vam kolika je međuovisnost vas kao poduzetnik, odnosno poduzetničkog pothvata i onih malih štediša i koliko taj sustav omogućava svima da rastu. Kada ovakvog financijskog sustava nema, kada nema sustava koji bilježi tijek štednje od štediša prema poduzećima, tada to nije ekonomija. I vi kao pojedinci, vi kao budući ili sadašnji poduzetnici svakako znate gdje ćete plasirati svoj novac, znate otprilike možda i kako ćete ga zaraditi. Pa zato što ste napravili jedan poduzetnički pothvat i odlučili ste stvoriti nešto što se zove vrijednost. Poduzetništvo se bazira na stvaranju vrijednosti, ne toliko samo na profitabilnosti, već generalno vrijednosti. Danas u svijetu možete se susresti sa određenim fondovima koji su odlučili investirati isključivo u poduzeća koje imaju određeni impact, na primjer social impact. Dakle, vi kao poduzeće svakako kreirate dodanu vrijednost kroz to što će poduzeće rasti. Kreirate vrijednost kroz to što ćete ekonomiji umanjiti nezaposlenost, jer ćete zaposliti nove ljude, zato jer ćete uzeti kredit u banci, zato jer ćete na taj kredit u banci platiti kamatnu stopu, pa će i bankarski sektor moći rasti. Ali jednako tako trebate doprinijeti i društvu kao u cjelini, u globalu. Neke ideje koje su poduzetnici kreirali u zadnjem samo desetljeću su ideje koje nisu postojale prije, a koje nam zaista olakšavaju život i promijenile su naše navike.
Dakle, dobar poduzetnički pothvat je onaj koji će novim idejama, novim praksama, novom eventualno tehnologijom kreirati dodanu vrijednost tržištu i ostvariti profitabilnost za sebe, ali i dodanu vrijednost svojim zaposlenicima. I onda kada gledamo koji su to općenito, tko je taj poduzetnik, kako to izgleda na tržištu, uvijek se vratite na Global Entrepreneurship Monitor. Prema Global Entrepreneurship Monitoru postoje 3 kategorije poduzetnika. Prva kategorija poduzetnika su oni poduzetnici početnici. To su osobe koje su eventualno izašle tek s fakulteta, možda čak i stariji ljudi koji su odlučili nakon duge poslovne karijere ipak pozabaviti se malo više nekakvom super novom idejom i razviti novo poslovanje. To su ljudi koji još uvijek nemaju svoje poduzeće, imaju viziju, imaju ideju, rade na poslovnom planu, ali nisu do sada izašli u poslovanje na način da su nekome platili plaću. Vjerojatno još uvijek nisu niti osnovali poduzeće. Možda nisu niti osnovali poduzeće. Dakle, tek su u fazi osnivanja poduzeća. Novi poduzetnici su oni koji su krenuli, već osnovali su poduzeće, izašli su na tržište, proizvod im se vjerojatno počeo već, odnosno usluga prodavati, već su isplatili plaće svojim zaposlenicima i najčešće je to period između 3 i 42 mjeseca. To su oni tipični start-upovi. Taj seed startup proces, dakle early stage startup faza, je period koji je najizazovniji i ključan je za poslovanje u budućnosti. Ukoliko poduzetnik, odnosno poduzeće u ovoj fazi ne uspije isplatiti plaće i krenuti malo dalje na tržištu, dalje od onog principa ideje, tada to nije dobro poduzetništvo. Naravno da postoje tu i etablirani poduzetnici, dakle to su oni koji su duže vremena već na tržištu, koji možda čak i razmišljaju već o izlasku iz poduzetničkog okruženja, koji su možda odlučili osnovati nova poduzeća i postati opet poduzetnici početnici, ali sa potpuno novom idejom. Na sljedećem slajdu nalaze se temeljni oblici poduzetničkog pothvata i s obzirom da su oni vrlo specifični za pojedinu državu, ja ću ih samo generalno objasniti, a za primjere svake države, s obzirom da imamo polaznike iz različitih zemalja, bilo bi dobro da pogledate izvore za svoju državu. Dakle, ja ću samo spomenuti da u Hrvatskoj postoje trgovačka društva, d.o.o. i j.d.o.o. i da postoje obrti, klasičan obrt i paušalni obrt. d.o.o. i j.d.o.o. su klasična trgovačka društva. Za njihovo osnivanje potreban je temeljni kapital, u ostalim troškovima se ne razlikuju. Obrt i paušalni obrt su poseban tip obrtništva, dakle gdje vlasnik obrta odgovara cjelokupnom svojom imovinom za poslovanje obrta. Obrt, za razliku od paušalnog obrta, plaća posebne kategorije poreza na dohodak. Paušalni obrti, također vidjet ćete u novcima, imaju posebne kategorije poreza na dohodak. Najčešće i ove paušalni obrti u Republici Hrvatskoj se osnivaju za nekakvo dodatno poslovanje. j.d.o. i također, iako ukoliko idete u smjeru trgovačkog društva, moja uvijek je preporuka da idete sa d.o.o. jer možda problem izgleda ovih 20.000 kuna temeljnog kapitala, ali vrlo jednostavno u dogovoru sa svojim računovođom možete napraviti osobnu pozajmicu poduzeću za osnivački kapital, odnosno vlasnički kapital i već sljedeći tjedan tu pozajmicu vratiti sami sebi. Vjerujte mi, ponekad je puno jednostavnije jer s obzirom da j.d.o. mora u trenutku kada će prelaziti u sustav d.o.o. provesti reviziju, taj trošak revizije može biti dosta visok i kada pogledate, kad imate usporedbu troškova osnivanja, odnosno troškova osnivanja tog poslovanja, vidjet ćete da možda d.o.o. je puno jednostavniji za osnivanje. Svakako se savjetujete sa svojim računovođom.
Kad govorimo općenito o poduzetništvu, malo ću se tu vratiti jer razgovaramo o tome da vi ste poduzetnik i vi imate određenu ideju, ali vi jednako tako morate imati i taj poduzetnički mindset, odnosno poduzetničko razmišljanje. Ali osim tog poduzetničkog razmišljanja, vi u ovom trenutku morate početi kreirati i menadžersko razmišljanje. Vi morate razmišljati o tome tko je vlasnik zaista vašeg poduzeća, kome se obraćate, tko će zarađivati i kakav će vaš pristup tržištu biti. Postoje dva različita pristupa poduzetništvu. Pristup stakeholders first i pristup shareholders first. Prvi pristup govori o tome da vaše poduzeće će imati filozofiju da su mu djelatnici, dobavljači, lokalna uprava, država najvažniji stakeholderi, a vlasnik je samo jedan od njih. Za razliku od toga postoji drugi pristup, a to je shareholders first. Dakle, vi ste ti koji ste osnovali poduzeće, vi ste ti koji ste stavili novac unutra, vi ste ti koji ćete cijelo noći bditi i razmišljati o tome u kojem smjeru se kreće vaše poduzeće. I vi ste ti koji ćete pogurati to poduzeće i zaraditi temeljem tog poduzeća. Dakle, pogledajte ovaj slajd, proučite ga malo detaljnije. Ja sam stavila dosta teksta ovdje, baš zato kako biste mogli sami sebe pozicionirati u kontekstu poduzetničkog pristupa. Kada ste poduzetnik, recimo da idete na sustav shareholders first, dakle da idete na sustav gdje su vlasnici ti koji su temelj poslovanja, vrlo često ćete morati donositi različite investicijske i financijske odluke. Primjer određene investicijske odluke može biti da je poduzeće odluči investirati u nekakav razvoj opreme za proizvodnju gline ili razvoj projekta za izradu novih vješalica za odjeću. To su sve projekti kapitalnog ulaganja i kao takvi najčešće se odnose na investiciju u materijalnu i nematerijalnu imovinu. Primjer odluke o investiranju mogu biti sljedeće. Nekada davno Toyota je investirala u proizvodni pogon u Teksasu. HŽ infrastruktura odnosno Hrvatske željeznice su investirale u izradu nove lokomotive. To su sve investicijske odluke. Iako one ne govore na koji način će se nešto financirati. Investicijska odluka je i da Gillette je investirao $300 milijuna na reklamu i promociju za lansiranje Mach 3 britvica. Ovo je investicijska, ali financijska odluka bi bila kako su financirali tih 300 milijuna, od kuda 300 milijuna. Odluka o financiranju je odluka o tome kako određenu stvar financirati. Dakle, na koji način ćemo uopće financirati svoje poslovanje. Ovdje je temelj za razliku od odluke o investiranju, dakle ovdje su isto odluke o materijalnoj i nematerijalnoj imovini. U odlukama o financiranju razmišljamo na koji način ćemo prenijeti financijska sredstva, novčana sredstva. Primjer odluke o financiranju može biti kako je primjerice Magdis financirao akviziciju Neva kozmetike od strane Atlantic grupe. Pazite, Magdis i Neva su bile mala poduzeća. Kad gledate veća poduzeća, na koji način je Agrokor financirao kupnju, odnosno stjecanje Mercatora? Na koji način je Infobip financirao nove prostore, novi kampus u Istri? Na koji način će Rimac automobili financirati razvoj novog kampusa? Investicijska odluka bi bila da Rimac automobili odlučio otići u investiranje u novi kampus. Ali samo financiranje toga je upravo financijska odluka. Dakle, razlika između investicijske i financijske odluke leži u tome da investicijska odluka je odluka koju ćete donositi kada ćete odlučiti investirati u imovinu poduzeća. A financijska odluka je kada ćete razmišljati
kakav je odnos duga i kapitala koji će biti potreban da bi se namirila ta investicijska odluka. No, neovisno o tome na koji način ćete odlučiti financirati svoje poslovanje, ono što bi trebao biti ultimativni cilj svakog poduzeća, svakog poduzetničkog pothvata je da maksimizirate njegovu vrijednost. Da maksimizirate vrijednost za dioničare, vlasnike, dionike poduzeća. To sam sad namjerno ostavila vam ovako otvoreno. Dakle, hoćete li ići pristupom shareholders ili stakeholders first, ali jednako tako voljela bih vam napomenuti da kroz neka od sljedećih predavanja vrlo često ćemo vlasnike poduzeća nazivati dioničarima, upravo zbog filozofije pristupa. Tako da vlasnički kapital vrlo često će biti dionički kapital, jer dioničar, odnosno vlasnici poduzeća, su investitori u poduzeće i oni koji će biti u konačnici i odgovorni, ne toliko odgovorni, nego će polagati pravo na poslovanje poduzeća. Da biste uopće mogli identificirati, maksimizirati vrijednost poduzetničkog pothvata, svakako treba ćete jako dobro razumjeti potrebe tržišta i kretanje na tržištima i sve one cikluse o kojima smo pričali. I naravno, krenuti sa dobrim financijskim planom. Ispred vas se nalazi jedna studija slučaja sada za SWOT i PESTLE analiza. Dakle, ideja je sljedeća, da kroz primjere prođemo što je SWOT i PESTLE analiza. Obje analize su komplementarne. Obje analize se rade prije nego što se kreće u poduzetnički pothvat, s time da ja uvijek predlažem da prvo napravi se PESTLE analiza, a onda se radi SWOT analiza. Vjerojatno ste čuli za obje već analize, a sada ćemo vidjeti na što se odnose elementi svake od analize. Dakle, PESTLE analiza analizirat će nekoliko različitih faktora, i to čak 6 različitih faktora, od političkih, ekonomskih, društvenih, tehnoloških, pravnih i okolišnih faktora, i koji utjecaj ti faktori imaju u kojem periodu na naš poduzetnički pothvat. Za razliku od toga, SWOT analiza prikazat će snage, prijetnje, mogućnosti i slabosti poduzeća u općenito ekonomskom okruženju. Kroz obje analize možete detektirati gdje se vaše poduzeće eventualno može zaustaviti, gdje može naići na određene probleme i na koji način možete tome doskočiti. Dakle, tu sam stavila čisto da imate teorijski što je to PESTLE analiza i možete se naravno vratiti na elemente, ali sada ćemo pokazati na primjeru različitih faktora kako bi analiza PESTLE izgledala. Ispred vas se nalazi primjer jednog poduzeća čije ime sada neću navoditi, ali dosta generalan sada primjer ovog кейsa i možete vidjeti da politički faktori najčešće u potencijalu se odnose na međunarodna ograničenja trgovine, na razne restrikcije uvoza i izvoza, kontrolu rasta cijena i rat u ovom trenutku s kojim se susreće to poduzeće. Ono što je otprilike nekakav vremenski okvir, s obzirom da se rat događa u Europi u 2022. godini, nepoznato je koliko će to trajati i koji će biti općenito vremenski okvir utjecaja tog faktora na poslovanje poduzeća. Naravno da kako vrijeme odmiče, tako se povećava utjecaj tog faktora na poslovanje poduzeća. Primjerice, to poduzeće jednako tako imalo je i, s obzirom da posluje u europskom ekonomskom prostoru, poduzeće je jako ovisno i o ekonomskom stanju države s obzirom na rast i pad kamatnih stopa i inflaciji u državi. Nažalost, snage Europske unije su toliko jake da još uvijek se ne može projicirati koliko dugo će se utjecaj tog faktora zapravo prikazati na poslovanju poduzeća. Najčešće ekonomski faktori vam imaju vremenski rok utjecaja od 6 do 12 mjeseci. Dakle, polugodišnje do godišnje.
To poduzeće jednako tako ima i dosta velik problem sa tehnološkim faktorima, gdje imaju problem sa zaštitom vlasništva, odnosno intelektualnog vlasništva, i imaju negativan utjecaj i to je nešto na čemu moraju poraditi. I naravno okolišni faktori, između ostaloga neke sam ovako preskočila, ali možete ih detaljno vidjeti, ovo poduzeće ima dosta velik problem sa transportom svoje roba i usluga, pri čemu koriste kamione za transport, a kao što smo upoznati već, kamioni su dosta veliki zagađivači okoliša i poduzeće će u nadolazećim periodima morati poduzeti sve moguće korake kako bi transport svoje robe i usluga ograničila kroz više ekološki pristup. Naravno, tu ovisimo i o prijevoznicima koji upravo zbog troškova s kojima se susrećemo sve više, ovdje će to biti vjerojatno i ekonomski trošak prijevoza raste, trošak roba i proizvoda raste, utječe na ekonomiju i tako u jednom ciklusu. Drugi primjer je SWOT analiza, gdje također sam vam dala jedan prijedlog snaga, slabosti, prilika i prijetnji i to prilično detaljno raspisan za poduzeće, gdje poduzeće pogotovo determinira svaki od elemenata. Primjerice, poduzeće može determinirati u snagu svoju lokaciju. Ukoliko poduzeće se bavi turističkim djelatnostima, primjerice proizvodi magnete kao suvenire i prodaje to na turističkim lokacijama, prednost poduzeća, dakle snaga poduzeća može biti da ne mora trošiti novac za transport. Ako proizvodite magnete ili slikate slike i prodajete to turistima i nalazite se trenutno u Zadru, ćete prodavati to zadarskim turistima, nećete odlaziti vjerojatno u Dubrovnik. Ali ukoliko poznajete nekoga u Dubrovniku, možete i to napraviti. Dakle, snaga pojedinog poduzeća može ležati i u lokaciji, naravno u dodanoj nekakvoj vrijednosti i kvaliteti. Imamo toliko izvrsnih ideja, tih kreativnih ideja gdje vrijednost koju daju je nešto posebno za svakog i gosta i kupca i potrošača. Slabosti su najčešće financijske u mikro, malim i srednjim poduzećima i rokovi. Ukoliko, primjerice, evo baš sam dala taj primjer magneta, odnosno tih nekakvih suvenira koji idu za turizam. Jako velik problem može biti i rok. Vi možete, ukoliko evo primjerice ne prodajete u Zadru, nego u Dubrovniku svoje proizvode, može vam se dogoditi da niste tijekom zime stigli kreirati dovoljno količinu proizvoda i dogodi vam se da uzastopce došlo 30 kruzera u Dubrovnik. I svi žele vaš proizvod. I vi noćima morate raditi da doradite proizvode, da napravite novu seriju, morate zaposliti nove ljude, ali samo slabim planiranjem došli se do situacije da nemate dovoljno veliku zalihu. Naravno, zalihe ovise o tome kolika je bila prethodna potražnja, koliko ste sami planirali, jer ukoliko imate zalihu kvarljive robe, primjerice proizvodite kolačiće, ne možete imati velike zalihe. Za nekvarljivu robu zalihe poprilično velike koje su općenite nije loše imati, pogotovo ako se bavite kreativnom djelatnošću u sferi određenog dijela turizma, jer je to sezonski dio posla, vrlo brzo ide i jako velike količine se mogu prodati. Dakle, ovo je jedan primjer SWOT analize koju svako poduzeće bi trebalo determinirati i vidjeti kolike su snage, unutarnje snage poduzeća. Dakle, snage, slabosti, unutarnje i općenite prilike i prijetnje s tržišta. Snage i slabosti su intrinzične, prilike i prijetnje su ekstrinzične. I naravno, temeljni problem, pitanje koje mogu svi pitati, pa dobro, pa kad možemo postati konačno poduzetnik, kada je pravo vrijeme? Svaki dan je pravo vrijeme. Pravo vrijeme je onda kada vidite da se svijet mijenja.
Pravo vrijeme je trenutak kada je kriza. Svaka kriza stvara, odnosno recesija i depresija, kreiraju prilike za nove biznise. Walt Disney je krenuo u svoje poslovanje sredinom 1920-ih, a to je bilo tijekom depresije. Hewlett Packard je startao 1938. tijekom velike depresije. Microsoft je počeo gradnju svog carstva u IT industriji tijekom recesije 1974. Instagram je započeo s radom tijekom ekonomskog usporavanja nakon velike financijske krize u 2010. godini. Dakle, Instagram je 2010. počeo sa 13 zaposlenika, do 2012. Narastao je na 30 milijuna korisnika, prodani su za $1 milijardu i to unutar 2 godine od osnutka. Dakle, gledajte na te probleme koji se nalaze na tržištu kao na prilike i izazov vlastitog poslovanja. Hvala svima za današnje predavanje. Vidimo se na sljedećem predavanju.